Svatko od nas ima pravo na zaštitu osobnih podataka. Kako ih se ne bi zloupotrebljavalo, Europska unija je uvela nova pravila igre. Prema njima, organizacije imaju veliku odgovornost, a pojedinci moć odlučivanja. Izazova je mnogo, rok kratak, novčane kazne ogromne. GDPR kao novi regulatorni okvir Europske unije za zaštitu osobnih podataka bio je glavna tema konferencije Span Data Protection Day. Ta regulativa se odnosi na sve one koji obrađuju osobni podatak, bez obzira da li su to velike kompanije, međunarodne kompanije, da li su to male firme, mala poduzeća kojima mi ostavljamo svoje osobne podatke. Osobni podatak je svaka informacija pomoću koje možemo nekoga identificirati. Za njihovu adekvatnu zaštitu potrebno je pobrinuti se za cijeli niz aspekata poslovanja. Basically, the GDPR will require a comprehensive rethinking and re-engineering of data governance and compliance management. So you will need basically technological tools to inventory the data assets you have, to map the data transfers you have going on, to document the data processing activities you have, to put in place actually IT security measures, controls, processes, to train people. And there are technological solutions for all these different components. So different players in the IT space will bring different pieces to the compliance puzzle. Zaštitu osobnih podataka na odgovarajući način treba provesti i u cloud okruženju. Prilagodba novim zahtjevima, pogotovo ovako kompleksnim i sa organizacijskog i s tehnološkog smisla, znači dodatne napore i dodatni trošak, no vjerujem samo u periodu prilagodbe. Rok za prilagodbu GDPR-u je svibanj 2018. što i nije tako daleka budućnost. Vrlo vjerojatno će kao i uvijek u zadnjih 6 mjeseci biti frka. Jedna od metoda je vrlo jednostavna, će biti da će neke tvrtke, ako neće biti spremne, morati prestati prikupljati podatke i obrađivati ih jer će biti inače podložni velikim kaznama. Tako da oni koji se ne pripreme patiti će poslovno. Što je prihod organizacije veći je i iznos potencijalne kazne. Kazne će izricati kako u Republici Hrvatskoj, tako i drugim zemljama članicama Europske unije nadzorna nacionalna tijela, odnosno u Republici Hrvatskoj to će biti Agencija za zaštitu osobnih podataka. Kazne su veoma visoke, one se kreću od 1,5 pa sve do 4% prometa. Dosadašnje ulaganje u zaštitu osobnih podataka uvelike će pomoći organizacijama da 2018. dočekaju spremne. Mi već sa strane samog IT-a i organizacije već imamo tehnički implementirano sve što je na razini same tehnike. Ali kažem, mislim da bi se sljedeći period trebalo posvetiti ljudima i školovanju ljudi što znači osobni podaci i kako s njima rukovati. Kvalitetna priprema je uvijek pola posla. A kako bi do svibnja 2018. bili usklađeni s GDPR uredbom, s pripremama počnite već danas.